to znate, to je jako važna stvar. Dakle, ja sam imao određene komentare nakon što je ministar vanjskih poslova potpuno protuustavno i ova vlada ima i HDZ kontinuitet razaranja hrvatskog Ustava. To je smrtno ozbiljna tema, to rade cijelo vrijeme i sa Vrhovnim sudom, gdje god mogu. Gdje god prođe, to je gaženje hrvatskog Ustava. Prvo je ministar Grlić Radman otišao po nalogu Plenkovića u Brisel, odigrao jednu minijaturu ili odsvirao jednu gluhu partituru gdje je prihvatio obavezu iz srži nacionalne sigurnosti i obrane bez dogovora i suglasnosti predsjednika, to je protuustavno. Onda mi se nije obratila vlada, nego predistražni ministar Banožić. Dakle, to je dopis koji nije podoban za postupanje. To je u odgovoru ureda i rečeno i zamoljeno da nam se obrate na ustavan i zakonit način, da imam, to sam javno govorio, dakle ovo drugo sam javno govorio, da imam određena razmišljanja o tome, rezerve, oprez, da možemo razgovarati o tome. Kako biste se očitovali? Samo malo. Međutim, to nije došlo do mene. To je manirom sociopata Plenković gurnuo sabor. Kao moralnu ucjenu. Sa najgroznijom rečenicom koju sam čuo. To je za mene win-win. Znači, sitni špiler to vidi kao win-win. Dakle, sad odjednom nije problem Ukrajine. Pomoć tim nesretnim, napaćenim ljudima, toj vojsci koja se razara u Donbasu, koja ima svoje biološke, dakle, reproduktivne limite, kao svaka vojska, koju zasipamo oružjem kojeg više nemamo, kojeg ne proizvodimo, kojeg Hrvatska nema, nema ga ni Amerika. Gotovo. Još malo i gotovo. Dakle, postavlja se pitanje ono temeljne moralnosti ove odluke. I o tome se može razgovarati. Međutim, kad netko moralno ucijeni sabor i u startu kaže, ha, to je za mene win-win, ja ću biti zlatni gojenac, ako to prođe ili ako ne prođe. Evo, prijatelju, želim ti što više takvih pobjeda. Dakle, želim što više takvih pobjeda velikom pobjedniku, velikom kombinatoru. Evo, sad je pobjedio ili je izgubio. Ako gledaš kao čovjek i kao državnik, to ovdje je potpuno sporedno ko je pobjedio, a ko je izgubio. Da, odluka nije prošla. Da, za nju je glasalo 90 i koliko zastupnika, to je puno. Dakle, 97 ljudi je reklo da je to okej, dakle, to je u redu po Ustavu. Svaka čast, gospoda. Samo tako nastavite. Sljedeći put, kada zastupnici manjina, prije svega lažni zastupnik Srba, Pupovac, bude trebao empatiju, simpatiju i pomoć za zaštitu ogromnih prava manjine koju ne predstavlja, koju predstavlja netko drugi, vjerojatno će opet doći kmečit meni. Ali u međuvremenu hrvatski Ustav se može tretirati kao mljeveno meso. Može ga se gaziti kad god treba, samo ako se dovoljno ubaci u bankomat, odnosno u kasicu. Da se mogu dijeliti crijepovi, bale sijena, vreće cementa, poneki poslovni prostor, tako se vodi država. To je to. Dakle, to je s jedne strane. Oni koji su glasali, ja ih neću napasti. Neću ih ni kritizirati, samo ću ih pozvati na razmišljanje. Razmislite što ste napravili. I šta je sljedeće? Veliki kombinator je rekao, mi vas gledamo. Stvarno. I mi vas. I naše oči su bistrije. I pogled je bistriji. Šta to znači, mi vas gledamo? Kakva je to poruka? Iz kojeg je to udbaškog repertuara Slobodnog tjednika, 90. obiteljski biznis Plenkovića i Milića? Šta znači, mi vas gledamo? Ima netko odgovor na to? Ko nas gleda, UDBA? Iz koje je potekao? Opet to ponavljam, to je činjenica. Mi vas gledamo. I drugo, tko nas to gleda? HDZ. HDZ to uopće ne zanima. HDZ je jedna praktična osuđena organizacija za kriminal, dakle, njih to ne zanima. Njih ne zanima Ukrajina, ne zanimaju ih međunarodni odnosi. Njih zanima profano, use, nase i podase. Oni su ovo zaboravili već. Znate ko nas gleda? Plenkovićevi gazde iz Brisela i ko zna od kuda. Dakle, najnetalentiranija generacija europskih političara u starijoj povijesti. Ljudi koji apsolutno nisu svjesni posljedica onoga što rade i onoga što se prije toga događalo. To je poruka. Oni nas gledaju. Samo gledajte. Dakle, za mene je hrvatski nacionalni interes
i oportunistička procjena tog interesa. Ne cinična. E, ja sam pobjednik, win-win. Jesmo u kladionici na korneru. Dakle, procjena tog interesa, pa makar i kriva, je za mene ključna. I zato sam o tome htio razgovarati sa gospodinom i njegovom sljedbom u okviru Ustavom i zakonom uređenih foruma, koje on sustavno izbjegava. I sada to radi. Koliko puta sam, ali sa stvarnim razlogom, zadnjih pola godine, tražio da se sastane Vijeće za nacionalnu sigurnost, prije svega. Vijeće za obranu, ok, ali Vijeće za nacionalnu sigurnost. Kad se sastalo? Zašto je Plenković izbjegao svoju ustavnu obavezu da mi se po ovom pitanju obrati kao predsjedniku države i vrhovnom zapovjedniku? Zato jer može. Jer misli da može. Zato jer nema posljedica. E, to više nije moj posao. I inače, puno ovoga što radim ne bi trebao biti moj posao.